Da, evo, ovo je naša treća borba. Prvu sam ja dobio 3:2, ali to je bilo, mislim, čista odluka, čista pobjeda na moju stranu. Evo drugi nesretan slučaj koji se dogodio, taj lucky punch, taj slučajni udarac, što bi rekli boksači. Tu je bio prekid, ali ja sam mogao nastaviti, samo evo šteta što nije otišlo dalje. Sad ja cijeli meč, to je cijelu rundu vodio bez dvoumice i evo naravno treća runda, to je treći meč. Odradio sam stvarno bolje nego i prvi i drugi put i evo stvarno sam spreman kao nikad do sad. Nisam se ni umorio u te 3 runde, a prva 2 meča sam se i umorio, tako da evo odlično sam odradio tu treću borbu. Odradio sam sve 3 runde, bio sam bolji i stvarno bez dvoumice da sam pobjedio. Prva runda je otišla bez daljnjeg na moju stranu, jednoglasno ja mislim. U drugoj rundi znali smo da će potegnuti jer gubi prvu rundu, da će morati ići na sve ili ništa. Bili smo nekako i spremni, očekivali smo takav nalet u drugoj rundi. Nakon tog brojanja u drugoj rundi koje je bilo nepotrebno, tu je bilo dosta hrvanja, hrvačkih zahvata i evo, nažalost, drugu rundu mislim da je bilo 3:2 za mene ili za njega. A u trećoj rundi znali smo da je samo pitanje momenta kad će on past, a ja kad ću se uzdići iznad njega i to se upravo dogodilo u trećoj rundi. Sljedeći meč neće biti lagano, to sigurno, ali evo bez neke velike treme ćemo ići do finala. Jer ne vidim nekakvu težu poteškoću od ovog sad protivnika što je bilo. Zajedno sam Španjolac je bio treći na svjetskom prvenstvu, nije to lak protivnik, jako dobar boksač. Prošli put su, kao što je rekao, vodili smo, ali evo izgubili smo nesretnim jednim udarcem, ali evo danas smo mu vratili. Gabriel vodi 2:1 u pobjedama. Gabriel je jako dobro spreman. Vidjeli smo ga i prošli mjesec na Beogradskom pobjedniku gdje je osvojio 3 meča tu kao pobjedio. Evo, nadamo se sljedećoj pobjedi, to je u srijedu sa Moldavcem.